Pozivali se da ste uništavali saborsku imovinu, da ste vukli i natezali saborsku govoru. Dakle, to što govori gospodin Zekanović mene apsolutno ne interesira. On ima svoje zadatke, neki ih nastavi izvršavati, dakle na njega se neću osvrtati. Ono što želim reći o sinoćnoj raspravi, ja sam cijeli dan bio u Saboru. Otišao sam, dakle, nakon zakona o osobnoj asistenciji se malo osvježiti. Vratio sam se u Sabor, za razliku od kolege Zekanovića kojeg nije bilo. I želio sudjelovati u raspravi o povjerenstvu o sprječavanju sukoba interesa. Dakle, ja ne mogu vjerovati da hrvatska javnost, hrvatski mediji i svi o tome šute. Mi smo jučer raspravljali o izvješću povjerenstva za 2019. godinu. Znate zašto sve ove godine nismo raspravili izvješće tijela koje se bori protiv korupcije, služi prevenciji korupcije jer je sukob interesa predvorje korupcije? Zato što je na čelu povjerenstva bila osoba koju je postavio HDZ, ali koja je bila neovisna, Nataša Novaković. I zato što je premijer Plenković se našao u niz afera. Afera Borg, koje je istraživalo povjerenstvo, afera Finska, gdje su stranački dernek platili državnim novcem i odbili dostaviti dokumentaciju povjerenstvu. I treće, zapošljavanje cijelog niza Plenkovićevih rođaka, rodica, kumova, prijatelja na razno raznim pozicijama u državi. Zato nismo raspravili. I pazite, nakon toliko godina, 2019. a ovo je 2023. dolazi rasprava u Hrvatski sabor o bitnom tijelu. Govorimo da je borba protiv korupcije jedna od najvažnijih stvari u hrvatskom društvu. Kada dolazi na dnevni red? U 10 na večer. I ja udaram repliku predsjednici povjerenstva i pitam je, poštovana predsjednice, što mislite o dužnosnicima? Vi ste valjda nekakva moralna vertikala, vi ste osoba koja je na poziciji, koja služi borbi protiv korupcije. Što mislite o dužnosnicima koji povjerenstvu ne dostavljaju dokumentaciju? Što biste rekli o meni da vam ja nisam dostavio dokumentaciju? Imate li kakvu javnu poruku? Vi ste i moralna vertikala takvim dužnosnicima. Ona kaže, pa to nije u redu, ali zakon se mijenjao, sad će biti kazna, i tako praktički abolira Plenkovića, jer je on sada postavio. HDZ-ovci udaraju replike i povrede poslovnika meni. Ja dižem povredu poslovnika, Ante Sanader kaže, to vam je četvrta, gubite pravo riječi. Dakle, zbrajaju mi povrede poslovnika od cijelog dana, jer je nakon predsjednice povjerenstva sam ja trebao imati raspravu u kojoj bi otvorio aferu Borg, u kojoj bi otvorio aferu Finska, u kojoj bi otvorio sva ova zapošljavanja. Ne znam znate li, prije 2 mjeseca ili više, saborska oporba je od Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav tražila da konačno zauzme stav o tome zbrajaju li se povrede Poslovnika tijekom cijelog dana ili samo na jednoj točki. Odbor se treba sastati u roku 24 sata. Još se nije sastao. Čemu služi onda ovakvo ponašanje vladajućih? Služi tome kako bi se najartikuliranije kritičare Plenkovićeve vlade i oporbenjake isključivalo iz rasprave po ovako bitnim točkama. Odbio sam izaći iz sabornice, stao sam uz govornicu i rekao da tražim sastanak Odbora za Ustav, politički sustav i poslovnik, i da se nakon ako zauzme Odbor za Ustav takav stav, iako oni tamo imaju većinu, ali poslovnik je jasan, da ću ja to poštovati. Oni nisu na to pristali, naložili su Straži da me isprati, ja sam pružio otpor kako bi im poslao poruku da ovako dalje ne može, ali me nitko nije nosio, dakle poštujem i svoje dostojanstvo i dostojanstvo ovoga visokog doma. Čujem da neki kažu da su dobili upalu mišića, to samo pokazuje da sam u solidnoj formi kad me nisu uspjeli trojica maknuti od govornice. Dakle, nastavit ćemo dalje se još snažnije odupirati ovoj samovolji i kršenju poslovnika. Zahvaljujem se zastupnicima oporbe, nije nas bilo puno u Saboru, ali zahvaljujem se onima koji su bili, koji su stali, dakle, uz mene i koji su također bili nakon toga isključeni iz
rasprave i mi smo zapravo jučer imali raspravu o radu povjerenstva za 2019. 2020. i 2021. koja je trajala ukupno sat vremena. Znači raspravu o tako važnom tijelu za 3 godine objedinjenu koja je trajala od 10 sati na večer do 11 sati na večer. Ako to nije sramota i ako protiv toga ne treba snažno ustati, ja ne znam protiv čega ovom društvu treba. Ja to ne mogu gledati, ja takvo ponašanje, jer to nije samo ponižavanje mene kao saborskog zastupnika, to je najmanje bitno. To je ponižavanje svih naših birača, dakle svih onih koji su glasovali za oporbu, a njih je više od onih koji su glasovali za vladajuće negdje za 150.000 i to je kršenje poslovnika Hrvatskog sabora. Pa, dakle, često se stvara nekakav dojam i u pravu ste, apsolutno hvala vam na tom pitanju, kao da oporba samo kritizira. Dakle, oporba evo, pruža otpor, oporba se ne slaže, oporba napada vladajuće. Naša kolegica, Marija Selak Raspudić, je napravila cjelovitu, mislim da je vaš list o tome pisao, cjelovitu reformu Hrvatskog sabora i poslovnik Hrvatskog sabora. Znate li što su napravili? Tvrde da zastupnik ne može predložiti poslovnik. Pazite, zastupnik može predložiti izmjene zakona. Zastupnik može predložiti, dakle, bilo što u Hrvatskom saboru, ne možemo predložiti ono što se tiče našeg rada. Prema njihovom tumačenju, da pojednostavnim, ako samo odbor za ustav može predložiti izmjene poslovnika, to znači da oporba ne može predložiti izmjene poslovnika. Ne samo zastupnik, nego i oporba, jer znamo da ako oporba predloži na odboru za ustav izmjene poslovnika da to neće proći, praktički to znači da se ukida parlamentarna demokracija, jer oporba nema mogućnost predlaganja, dakle, uređenja rada Hrvatskog sabora. I o čemu mi dalje možemo govoriti? Dakle, možete vi ovdje se truditi, možete, mi to radimo, predlagati zakone, možete predlagati izmjene poslovnika, ali sve je to uzalud kad se netko ponaša diktatorski, kad se ponaša divljački i kad se ponaša ovako kako su se oni jučer ponašali. Ja to ne mogu gledati. Meni je previše stalo do ove zemlje, ja previše odgovorno shvaćam svoj posao da bi šutke gledao kako gaze i nas i naše birače i poslovnik Hrvatskog sabora. Dakle, nisam, kao što sam rekao, čuvam dostojanstvo iz svojeg Hrvatskog sabora, nikome nije iznosio, dakle, nisam ja kao neki koje se iznosilo iz Hrvatskog sabora, ali sam pružio otpor u smislu da me se odmakne iz govornice, kada su me naravno 3 čovjeka odmaknula, izašao sam iz sabornice, ali nisam tek tako izašao jer sam želio poslati poruku da više ovako dalje ne može. Da, ali nije nikakav inventar nastradao, niti bilo što drugo. Ne, koliko ja znam, nije.